Dobar vam dan, dragi gledatelji. Pratite Blic vijesti LTV-a. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 956 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji od toga 105 slučajeva. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 6394. Među njima je 1029 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 92 pacijenta. Oporavilo se 820 osoba, a preminule su 22 osobe. U samoizolaciji trenutno je 21804 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji trenutno je aktivno 722 slučaja zaraze koronavirusom. Izliječene su 63 osobe. Preminula je jedna muška osoba iz Dubrovnika, rođena 1940. U posljednja 24 sata obrađeno je 393 uzorka. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 70 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji je 1126 osoba. Potvrđeni su Božo Petrov kao kandidat za Dubrovačko-neretvanskog župana i Joško Mikuš kao kandidat za njegova zamjenika na listi Mosta. Osim planiranih izmjena u županiji te načina na koji će je voditi, ukoliko im građani daju svoje povjerenje, Petrov je konferenciju za novinare iskoristio kako bi poslao apel vladajućima. Kao da je vrijeme stalo za neke ljude koji su vodili ovih 20-30 godina županiju. Turizam im se očito dogodio. Mi smo na kraju svi postali ovisni samo o toj grani, ne vodeći računa o industrijskoj proizvodnji, ne vodeći računa o prerađivačkoj proizvodnji. Dogodila se situacija da dodana vrijednost u gospodarstvu ove županije od turizma iznosi preko 54%, što znači da bez turizma, kada dođe ovakva epidemija, mi smo doslovno na aparatima. Požarni put u Novoj Mokošici u Gornjem Obuljenu nerazvrstana je cesta koju je vodovod već davno zatvorio. Postavljeno skladište već dugo smeta mještanima u prolazu, a do sada odgovora iz gradske uprave, kako kažu, nije bilo. Znači, negdje oko 2002. godine vodovod je postavio dvoje vrata s kojima je zatvorio prilaz na makadamski put, te trenutno nemamo nikakav prilaz kući, a u selu se nalaze i starije i nemoćne osobe. Imate i djece i u slučaju bilo kakvog požara ili nešto, mi nemamo nikakav prolaz do kuća vatrogascima, ništa. Kada je bio zadnji put požar izbio, dogodilo se to da niko nije došao i otvorio vrata, već su vatrogasci svojim teretnim vozilom morali razbijati vrata. I ja sam prvi put pisao gradonačelniku 2020. godine, na što sam dobio odgovor da će zatražiti informacije od vodovoda i nakon toga nisam dobio nikakav odgovor. Grad Dubrovnik ostvario je pravo na dodjelu sredstava pomoći za sufinanciranje energetske obnove krovišta Luže, za što je odlukom Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost odobren bespovratni iznos od 1 milijun kuna. Predviđenim radovima grad bi sanirao krov Kina Slobode i Teatra Bursa, koji je trenutačno u lošem stanju i zahtjeva potpunu obnovu. Kosi krov konstruktivno predstavlja dijelom drveno, dijelom armirano betonsko krovište koje bi se ovom energetskom obnovom rekonstruiralo po uzoru na izvorno stanje te s ciljem uštede energije. Navedeni projekt prijavljen je 11. prosinca 2020. na javni poziv za sufinanciranje energetske obnove zgrada sa svojstvom kulturnog dobra, Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Procijenjena vrijednost cijelog projekta iznosi više od 3 milijuna i 130 tisuća kuna. U kazalište Marina Držića stiže predstava Amfitrion u koprodukciji s Hrvatskim narodnim kazalištem u Šibeniku. Riječ je o Molijerovom dijelu u režiji Helene Petković i adaptaciji Ivane Vuković. Iznimno je drago ispred kazališta Marina Držića da idemo u susret premijeri predstave Amfitrion, autorice Ivane Vuković prema Molijeru. Ujedno je ovo koprodukcija sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Šibeniku i mi ćemo ovaj petak, 26. ožujka, prvo zaigrati u Dubrovniku premijerno, a potom 9. travnja i u Šibeniku. U emisiji Na dnevnoj bazi danas gostuje naš fotoreporter Željko Tutnjević. Kako je bilo nekad, a kako je danas, uz prisjećanje na neke prošle predizborne manifestacije, doznajte od 16.30. I dakle, oni su sjeli svi za onaj stol i onda su neke ovakve debele knjižurne, ja mislim da je bilo ovakve zelene boje kao ovaj tvoj mantil ili šta to već je.
otvarali, potpisuju, ona donese drugom, ovaj potpiše, da, trećem, onaj tamo potpiše četvrtom, na kod se svi stali rukovali, počinje se raditi autoput od Osvojnika prema Pločama. Iz sporta. Nakon duge i teške bolesti, sinoć nas je u 67. godini života napustila legenda dubrovačkog i hrvatskog automobilizma Dubravko Čikor. Dobitnik je brojnih sportskih priznanja, predsjednik autokluba Dubrovnik Racing i neumorni sportaš. Pa kažu da dobre ljude počne uzimati Bog prije vremena i njemu trebaju dobri ljudi u današnje vrijeme. A šta da vam rećem od 80. godine do danas, nerazvojni, pogledom se razumjeli, disali isto, a posebno kad su pitanje, naravno, cijeli život. Evo, meni 40 godina će sad za mjesec dana, kad me zaustavio na Leru i rekao, dobar ti je taj Fićo, dođi, imam nekoga ko će ga vozit na utrci koja se odvijala 4.7. Taj netko sam na kraju bio ja, jer sam pokazao da mogu, i on me je prepoznao i eto, cijeli život me gurao u to, od kluba kojega smo napravili, od dečke koje smo stvorili, ali naravno, on je bio tata u tome, on je bio na vrhu piramide i njegova je bila zadnja. Ali evo, takav je život, valjda tako mora biti. U nastavku dana pretežno vedro, te i sutra slično. Više u vremenskoj prognozi. Do kraja dana pretežno sunčano i vjetrovito, na Jadranu jaka i olujna bura koja će poslije podne postupno slabiti. Najviša dnevna temperatura zraka između 9 i 13 Celzijevih stupnjeva. Gorica 9 Celzijevih stupnjeva, Cavtat, Gruda, Župa 10, Mokošica, Gruž 12, Lapad 11. Metković, Vid 13, Ploče, Lastovo 12, Mljet 10, Vela Luka te Korčula 12 Celzijevih stupnjeva. Sutra na Jadranu pretežno i djelomice sunčano, sredinom dana uz prolazno više oblaka. Puhaće umjeren sjeverni vjetar, na Jadranu mjestimice s jakim udarima, a popodne će okrenuti na sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka na obali i otocima između 5 i 8 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna od 12 do 15 Celzijevih stupnjeva. U četvrtak razvedravanje, vjetar i dalje sjeverni, ali u slabljenju. Temperatura zraka od 3 do 12 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u Blic vijestima LTV-a. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program.